Tko će biti ovlašten kontrolirati i kažnjavati, te naplaćivati ugovorenu kaznu i na temelju čega će određivati u čemu su eventualno stanari prilikom odlaganja otpada pogriješili? Koliko će koštati krivo ubačena plastična boca, komad drveta ili nešto drugo? Hoće li to biti po principu kadija te tuži, kadija te sudi? Lokalna zajednica organizira odvoz otpada. Lokalna zajednica organizira i plaća komunalne redare. Komunalni redari naplaćuju i predlažu kazne. Naplaćene kazne idu u prihod lokalne zajednice. Je li predviđeno da komunalni redari kažnjavaju i trgovačko društvo ako ne radi kako treba? Razvrstavajmo otpad.